Radili smo priče o raznim blogovima, no ovaj nam je posebno bio interesantan. Zubićiva, edukativni blog o zdravlju zuba. Na njemu možete čitati i pitati sve ono što vas zanima o oralnoj higijeni. Iva, mlada doktorica dentalne medicine, odlučila je svoje znanje poslije fakulteta prenijeti u ordinaciju, ali na svoj blog. Par mjeseci nakon završetka, kad sam došla stvarno u ordinaciju, te neke kliničke situacije, počela sam još više da učim i čitam, više nego na fakultetu čak, jer sam se srela sa stvarnim problema koje sad stvarno treba rješavati. I onda sam počela u neke svoje note se da zapisujem te prijedloge, ideje kako da nešto riješim i počela da pravim neke male tekstove. Moj tadašnji momak, a sadašnji muž je predložio da napravimo neki blog od toga kako bi ti moji tekstovi poslužili. Blog je, kako kaže, bez stručnih termina, jer je važno da čitatelj razumije ono o čemu ona piše. Na blogu se nalaze različite teme, pa i one sa kojima se susrećemo svaki dan. Su neke teme koje su pacijentima zanimljive, kao što je recimo preosjetljivost zuba, problemi kod nicanja umnjaka, to je sve nešto što može biti zanimljivo i pacijentima. Tako da sam se u međuvremenu usmjerila na to da i teme budu bliske svim ljudima, ne samo stomatolozima. A pitanja dolaze svakodnevno, što Ivu posebno raduje. Često se javljaju žene da me pitaju o oralnoj higijeni kod malih beba, što me isto oduševljava. Zato što, nažalost, oralno zdravlje u našoj populaciji je prilično loše, pogotovo kod djece. U ordinaciji se najčešće susrećemo sa jako malom djecom koja imaju već veliki broj karijesnih lezija na svim mliječnim zubima, na prvim stalnim molarima, odnosno šesticama. To je nekako epidemija u našem društvu. Tako da me posebno raduje to što su majke zainteresirane. Meni je pažnju privukla i rubrika o pranju zuba, gdje često griješimo. Joj, vjerujte, i pored završenog fakulteta ja sam išla na kurseve iz pranja zuba. Nije to neka posebna nauka, tehnika se brzo savlada i planiram da napravim neki video gdje ću to prikazati ono što je pravilno na najjednostavniji način. Mi uvijek savjetujemo mekanu četkicu i pranje 3 minute, ujutro i naveče poslije posljednjeg obroka kad se operu zubi, više nema ono, nikakve hrane ni čipsa uz film. Većina ljudi osjeća izvjesnu nelagodu pri pomisli na stomatologa i stomatološku intervenciju. Tu pretežno misli na djecu, mada ni odrasli ne pokazuju veliku hrabrost. Iva nam je i dala savjet za sljedeći odlazak u ordinaciju. Moramo postepeno, moramo nekako pokazati tu empatiju. Ja pokazujem empatiju govoreći ljudima da ni meni nije sve jedno, da će biti sve u redu, da ćemo izvući najbolje iz svake situacije, da sigurno neće ništa boljeti jer danas, hvala Bogu, imamo anestezije. Najbolji način da se spriječi strah je redovan odlazak stomatologu, a sve savjete možete potražiti na njenom blogu zubićiva.com.